U okviru tjedna cjeloživotnog učenja osnovna škola Kneginec Gornji organizirala je za svoje učenike radionicu Mala škola domaćinstva. Učenici su kroz više aktivnosti pokazali svoju kreativnost te naučili nove vještine. Uglavnom željeli smo ih zainteresirati, motivirati kako bi došli ovdje i nešto novo naučili, a što bi mogli primijeniti u svakodnevnom životu. Ovdje imamo malu radionicu vezanu uz zdravi kutak gdje djeca pripremaju smuti i gdje pripremaju voćnu salatu. Onda imamo tu jedan mali kutak šnederaj i gdje djeca mogu se okušati u šivanju na šivaćoj mašini, mogu se okušati u ručnom šivanju pa čak i štrikanju. I imamo tamo u stražnjem dijelu ovoga punionicu gdje učenici vide kako se iz cvjetova lavande mogu napraviti lijepe mirisne vrećice. Učenje vještina u domaćinstvu škola je prvi put uključila u obilježavanje tjedna cjeloživotnog učenja, a sudjelovalo je 20 učenika 7. i 8. razreda kojima su pomagale 3 učiteljice. Zadovoljni smo zato što učenici svi koji su ovdje su baš zainteresirani i motivirani. Ipak je danas petak, 7. i 8. sat, većina ih je već doma, već im je zapravo započeo vikend, oni su ipak odlučili ostati još malo dulje u školi i naučiti nešto novo. Eto, to je ono što je zapravo bit u cjeloživotnom učenju, da imaš interes, da imaš motivaciju da nešto novo naučiš. Vida, Neva i Tesa slažu se kako im je mala škola domaćinstva bila korisna. Ja sam radila smutije sa svojim prijateljicama. Upotrijebili smo špinat, sok od naranđe, vodu, bananu, nektarine, jabuke. Zašto misliš da je važno učiti ovakve vještine? Pa kako bi ih dalje u životu mogli upotrijebiti, jer će nam trebati. Jel misliš da bi ovo trebalo uvesti kao redovno u školu? Pa da, mislim da bi. Hoćeš se uključiti opet? Naravno. Učila sam ručno šivanje. Naučila sam 2 šala. Bilo je zanimljivo. Koliko je teško, zahtjevno? Pa meni nije zahtjevno jer sam već i od malena, imam i baku i prabaku i obje su me učile šivati. I uvijek sam uživala u šivanju i sad mi je najveći problem bio napraviti čvor. Jer mali su konci, pa. Što si šivala do sad? Pa nikad nije bilo ništa veliko. Nekakve male vrećice, pa jastučići mali. Nisam recimo nikad šivala odjeću tom. Koje vještine još u domaćinstvu znaš? Znam štrikati. To sam naučila od bake. I kuhati, možemo reći da znam kuhati. Zašto misliš da je to važno naučiti? Pa prvenstveno mene i štrikanje i šivanje jako smiruje, a danas u današnjem svijetu puno stresa, pa opuštajuće je. A mislim da bi bilo dobro da ljudi znaju recimo zakrpati hlače, majicu ili takve stvari. Rezala sam voće, nisam se uspjela iskušati u šivanju, ali ovo skidanje lavande mi je možda malo zasmetalo, jer nakon nekog vremena miris možda malo počne smetati za glavu. Da. Koje vještine su ti ovako najlakše, koje najteže? Pa lakše mi je skidati cvjetiće lavande sa grančice, nego sad, na primjer, rezati voće jer moram paziti da se ne porežem, ili moram paziti kako režem neko voće da bi bilo točno izrezano. Imate li možda na nekim predmetima prostora za praktičan rad, za učenje ovakvih vještina? Pa čak i ne baš, ali mislim da bi se to možda čak trebalo malo uvesti, jer bi zapravo dosta djeci pomoglo, ili su dečko ili su cura, svakako bi to bilo kome pomoglo. Plan je ovakve radionice održavati redovito. Sad kad vidimo da djeca koje su ovdje stvarno rade sa žarom, mislim da bi mogli to i u buduće primjenjivati u školi, u smislu da još proširimo radionice i na neke druge predmete, možda vezano uz ples, uz neku drugu vrstu ručnih radova, možda nekakvu suradnju ostvariti s nekim koji nije iz naše škole, a mogao bi nas recimo poučiti nečem novom i zanimljivom. Tjednom cjeloživotnog učenja promiče se kultura učenja te potiče osobna motivacija, a učiteljica Maričić ističe važnost njegova održavanja.
Mi kao nastavnici jesmo obavezni, takav nam je posao da se kroz cijeli život ustručavamo, usavršavamo u svojoj struci. Međutim, to je bitno, ne samo to formalno, nego i neformalno obrazovanje, čisto zbog nekakvog zadovoljstva. Jer svaki put kad čovjek uči nešto novo, zapravo se obogati, raste. To je u biti rad na sebi i svaki pojedinac bi trebao raditi na sebi. Jer na taj način rastemo, obogatimo se. To je ono unutarnje bogatstvo koje treba graditi do kraja života. Učenici osnovne škole Knegenec Gornji nove vještine uče i kroz van nastavne aktivnosti. Imamo zapravo učeničku zadrugu koja se zove Knjeginja. U sklopu te zadruge organiziramo radionice gdje djeca mogu izrađivati razne ukrasne predmete. Recimo, poznati smo po knjeginečkim paprenjacima, gdje su djeca sama osmislila i izradila model za te paprenjake. Sami ovdje pripremaju tijesto, sami ih peku, pakiraju za prodaju i različite druge kreativne radionice vezano uz rad zadruge. Sve su to vještine koje će ovim učenicima nakon završetka školovanja dobro doći u budućnosti.